Bok, ja sam Ian i danas pričamo o jednoj vrlo važnoj temi, a to je kako smršaviti. Obzirom da većina svjetske populacije, pa tako i Hrvatske, ima problema sa prekomjernom tjelesnom kilažom, to jest sa masnim tkivom, danas ćemo se pozabaviti tim pitanjem i objasnit ću ti kako možeš smršaviti i kako se možeš riješiti tog viška masnog tkiva. Ako se već neko vrijeme, nekoliko mjeseci, godina boriš sa masnim tkivom, to jest sa viškom kila koje se želiš riješiti, molim te pogledaj ovaj video do kraja, sad trenutno, da znaš za u buduće se riješiti tog problema doživotno. Tako da molim te pogledaj video do kraja. Uglavnom, kada pričamo o mršavljenju i masnom tkivu, stepenica broj 1, to jest podatak broj 1 koji moramo znati je da 1 kg masnog, ljudskog masnog tkiva, znači 1 kg, sadrži 7700 kalorija. Jedna kila tvoje prekomjerne masti sadrži 7700 kalorija. Tek kada ti potrošiš 7700 kalorija viška, možeš izgubiti jednu kilu masti. To bi značilo da za gubitak masnog tkiva ti trebaš biti u kalorijskom deficitu. Sad ću obrisat ploču i onda objasnim što je to kalorijski deficit. Ok, kad želimo da naše tijelo gubi masno tkivo, bitan nam je kalorijski deficit. To je stanje tijela u kojem je vaša kalorijska potrošnja veća nego količina kalorija koju ste unijeli kroz hranu i piće. Naprimjer, svako ovo moje kretanje rukama, pričanje, hodanje, trening, bicikliranje, uglavnom svaka radnja koju vi radite, troši određene kalorije. Ako vi kroz dan potrošite fiktivno 3000 kalorija, a kroz hranu unesete 2000 kalorija, tu je 1000 kalorija razlike koje je vaše tijelo potrošilo viška i taj višak će izlaziti iz masnog tkiva. Znači, vrlo je bitno u kalorijskom deficitu da je vaša potrošnja veća nego vaš unos kalorija. Sad ću objasniti zašto je to bitno. Ako jedna kila masti sadrži 7700 kalorija, to je 10 puta 770 kalorija ili 30 puta 256 kalorija. Ovdje sam uzeo broj 30 kao jedan mjesec, mjesec dana. Ako si ti 30 dana za redom u jednom mjesecu, 256 kalorija u minusu, ti ćeš gubiti 1 kilu mjesečno. To je neki zdravi otprilike gubitak kilaže za osobu koja ima desetak prekomjernih kila. Naravno, to se može i brže, ali obzirom da se ovo učiš za do kraja života, možda nije potrebno sad da pretjerano juriš. Ali naravno, ako ti gubiš 500 kalorija više dnevno, za 15 dana ćeš izgubiti 1 kilu. Ako gubiš 770 kalorija dnevno više, za 10 dana ćeš izgubiti 1 kilu. Zašto želim ovo napisati u obliku broja 30, u obliku jednog mjeseca? Jer vjerojatno si vidio ili vidjela serije kao što je Život na vagi, gdje su ljudi koji izgube 1000 kila u mjesec dana. Tako nešto je u normalnim životnim uvjetima nemoguće i vrlo je nezdravo. Tako da molim te, nemoj se uspoređivati sa serijama ili nekim internet transformacijama koje vidiš, jer su najčešće uvjeti vrlo optimalni, ali na kraju krajeva i nezdravi. Sad kad smo došli do neke brojke 256 kalorija dnevnog minusa, koji ti treba da nakon mjesec dana izgubiš 1 kilu, pitanje je kako možeš znati da si u kalorijskom deficitu. Sad bi bilo odlično da ti, kao osoba koja se odlučila izgubiti prekomjernu tjelesnu kilažu, jednom tjedno, ajmo reći da je to ponedjeljak, staneš na vagu i vidiš koja je kilaža. Zatim svaki naredni ponedjeljak ponovno staneš na vagu. Kontraproduktivno je, čak i loše, vagat se svaki dan. Jer ako odeš više puta na WC ili manje puta na WC, možda se više puta uznojiš taj dan, možda popiješ malo više vode, možda uneseš namirnice koje su teže, tvoja kilaža unutar 24 sata može varirati do 3 kg. Pa možda se osjećaš loše ako
sa ponedjeljka na utorak vaga pokaže više, a trudio si se, trenirao si, nisi jeo koliko si inače jeo, misliš, a joj, potrudio sam se, a vaga ne ide dolje. Zato kažem, molim te, puno korisnije da se važeš jednom svakih 7 dana, kako bi ta krivulja na vagi bila što ravnija, što ravnomjernija, bez nekih većih oscilacija. Da bi bio 100% siguran da si ušao u taj kalorijski deficit, to jest u manjak kalorijskog unosa, bilo bi super da koristiš neku aplikaciju za praćenje kalorijskog unosa prehrane, kao što je MyFitnessPal ili Chronometer ili nešto slično tog tipa. Možeš na internetu pronaći različite aplikacije koje prate kalorije. I da određeni period svog sad trenutnog života, jedno mjesec ili dva, pratiš i upisuješ svaku namirnicu, znači i sok, i voće, i povrće, i orašaste plodove, i meso, apsolutno sve, i kavu, apsolutno sve što konzumiraš, uneseš u aplikaciju i dobiješ izračun koliko si kalorija taj dan unio ili unijela. Osim toga, bilo bi vrlo dobro da znaš koliko dnevno trošiš kalorija. Tvoje tijelo troši određenu količinu kalorija svaki dan. Naravno, što se ti više krećeš, ta potrošnja je također i veća. Zato te molim da pogledaš i video na mom kanalu koji se zove Što je bazalni metabolizam, gdje je objašnjeno koliko tvoje, specifično tvoje, tijelo troši kalorija dnevno. Kada ti znaš koliko tvoje tijelo dnevno troši kalorija, vrlo lagano je oduzet 256 i onda ćeš znati koliko bi kalorija trebao unositi dnevno da postigneš gubitak masnog tkiva. Još jedan ekstra savjet, bilo bi odlično kad bi znao koja hrana ima najviše kalorija. Najviše kalorija imaju orašasti plodovi, iznenađujuće, kao svi kažu, zdravo je ovo ono. Orašasti plodovi jesu zdravi, ali imaju jako puno kalorija. Znači, indijski orašići, kikiriki, orasi, bademi, super su, ali imaju jako puno kalorija. Više, u 100 grama imaju više kalorija nego prosječna čokolada. Čokolada ima puno kalorija, najčešće sladoledi imaju nepotrebne kalorije, čipsevi, smokići, čvarci, sve masno kao što su špek, slanina, kobase, sve bazirano na masti, ima nepotrebno puno kalorija. Tako da probaj si prehranu preokrenuti na povrće, piletina, puretina od mesa, voće, povremeno si ubaci neku namirnicu koja ti se jede. Kažem, ne moraš sad ti ludit s tim kalorijskim minusom. 256 kalorija su ti 3 reda čokolade otprilike, to stvarno nije puno. A jednako tako, možda si osoba koja misli, pa šta, na kraju dana poješ ću si jedan red čokolade, popiješ 2 kavice, pojedeš bonbon i šta se dogodi? Dobiješ 10 kila na kraju godine, baš zato što te male količine slatkog i kavice i čokoladice se zbroje i na kraju mjeseca dobiješ kilu po kilu po kilu po kilu po kilu. A to je jako malo hrane koja te debila. Tako da bi bilo super, molim te, unosi svu prehranu mjesec do dva. To je vrlo kratak period tvog života, a promijenit ćeš si život na bolje za do kraja života. Znači, najbitnije nam je kalorijski deficit. Ako bih htio još neki dio da malo detaljnije objasnimo, slobodno dolje komentiraš, možemo i neku raspravu pokrenuti. I nadam se da je to manje više to da ste sad dobili dojam što je kalorijski deficit i što je gubitak kilograma. Eto, to je to od mene.